Poštovani gosti, uvažene građanke i građani Mostara, ekscelencije, eminencije, dragi prijatelji. Čast mi je da vas kao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine srdačno pozdravim i zaželim dobrodošlicu u grad Mostar. Na početku najiskrenije se zahvaljujem svim državama i međunarodnim organizacijama koje su učestvovale u obnovi Starog mosta i grada Mostara. Posebnu zahvalnost upućujem prijateljskoj Republici Turskoj koja je donirala $1 milion te na taj način dala ogroman doprinos pokretanju obnove Starog mosta. Veliku pomoć u obnovi Starog mosta pružili su Svjetska banka kao i naši prijatelji Kraljevina Nizozemska, Republika Italija, Republika Francuska, Republika Hrvatska, Razvojna banka Vijeća Europe, Fondacija Aga Khan, Istraživački centar za islamsku umjetnost i arhitekturu i brojni drugi. Zahvaljujem se i UNESCO-u koji je 2005. Stari most uvrstio na listu svjetske kulturne baštine. Bosna i Hercegovina i Mostar ne zaboravljaju prijatelje. Kao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, duboku zahvalnost i poštovanje iskazujem hrabrim i ponosnim Mostarkama i Mostarcima koji su uprkos svemu ostali vjerni multietničkom Mostaru i Bosni i Hercegovini. U tom kontekstu posebno ću istaknuti aktivnosti Safeta Uručevića koji je svoj život posvetio projektu multietničkog Mostara kao i idejama mira i zajedništva. Bosna i Hercegovina je država most. Most između istoka i zapada, sjevera i juga, most koji spaja različite civilizacije, kulture, narode i religije. U našoj državi ima puno mostova, jer bez mostova nema ni države. Svi koji vole Bosnu i Hercegovinu grade i čuvaju mostove. Oni koji ne shvataju milenijsko biće naše države napadaju i ruše mostove. Bitka za izgradnju i čuvanje mostova je bitka za Bosnu i Hercegovinu. Uvijek je bilo i onih koji su gradili mostove, ali nažalost i onih koji su ih rušili. To je vječna bitka između graditelja i rušitelja, spajanja i razdvajanja, dobra i zla, ljubavi i mržnje. Ipak, milenijska je istina da su uvijek bile jače snage koje su gradile i čuvale mostove. Te snage simboliziraju prijelaz iz svijeta ljudske zatvorenosti u svijet otvorenosti. Naša država je na raskrsnici puteva između istoka i zapada, u trokutu Mediterana, Baltika i Crnog mora. Ovakav položaj, kao i veoma turbulentna historija našeg regiona, učinili su da Mostar i Bosna i Hercegovina budu mozaik religija, kultura, tradicija i jezika. U multietničkoj Bosni i Hercegovini različitosti su bogatstvo. Prije 20 godina obnovljen je Stari most. To nije bila samo obnova koja spaja jedan grad. To je mnogo više od same simbolike povezivanja. Stari most je prepoznatljivi, evropski i svjetski simbol, sjajno arhitektonsko ostvarenje koje povezuje ljude, kulture i tradicije. Izgraditi most znači uljepšati svijet i učiniti istinsko dobro djelo. Srušiti most znači oskrnaviti svijet. Ponosan sam da smo večeras u Mostaru okupljeni oko ideje zajedništva, dijaloga i budućnosti. Ništa na ovom svijetu ne simbolizira tako snažno zajedništvo kao mostovi.
Mostovi se ne grade zbog jedne obale. Oni uvijek postoje zbog dvije obale. Isti slučaj je i sa dijalogom. Za dijalog su uvijek potrebne dvije strane. Zato večeras iz Mostara šaljemo poruku mira i dijaloga cijeloj Bosni i Hercegovini, regiji i svijetu. Naše poruke su univerzalne. Umjesto provalija gradimo mostove. Umjesto monologa afirmirajmo dijalog. Umjesto zarobljenosti u prošlosti oslobodimo potencijale budućnosti. Nažalost, i danas postoje retrogradne snage koje rade na podjelama. Zato moja poruka sadašnjim i budućim generacijama glasi: gradimo i povezujmo ljude i obale. Mi smo država u kojoj je sve zajedničko. I sreća i nesreća. I radost i tuga. I uspjeh i neuspjeh. Kada je već tako, potrudimo se da je uvijek više sreće, radosti i uspjeha. Za sve nas zajedno. Kao što su naši slavni preci gradili mostove, tako i mi moramo graditi mostove. Pred nama je dovršetak izgradnje dva najvažnija mosta u 21. stoljeću. To su mostovi prema Evropskom i Euroatlantskom savezu država. Osim ova dva mosta, moramo graditi i puno drugih mostova saradnje i prijateljstva s našim brojnim prijateljima širom svijeta. Naše okupljanje u Mostaru usmjereno je ka dijalogu i budućnosti. Spajaju nas iste vrijednosti i ciljevi. Stoga ćemo i u narednim godinama u saradnji s Gradskom upravom Mostara i Centrom za mir afirmirati dijalog i saradnju. Na kraju, pozivam sve dobronamjerne ljude u državi, regiji i širom svijeta da zajedno gradimo mir, dijalog i demokratiju. Bosna i Hercegovina je posvećena izgradnji mirne, stabilne i prosperitetne regije. Mi dobro znamo koliko je važan mir. Razgovarajmo otvoreno i argumentima. Jačajmo dijalog. Sarađujmo ravnopravno. Gradimo mostove prijateljstva i ljubavi. Poštujmo prošlost, okrenimo se budućnosti. Neka vječno žive Bosna i Hercegovina i njen lijepi biser, grad Mostar. Hvala vam na pažnji.